Yeah, here we go for the 100th time. Hand grenade pins in every line. Throw them up and let something shine. Going out of my f***ing mind. Filthy mouth, no excuse. Find a new place to hang this noose. String me up from atop these roofs. Knot it tight so I won't get loose. Truth is you can stop and stare. Run myself out and no one cares. Dug the trench out, lay down there with a shovel up out of reach somewhere. Yeah, someone pour it in. Make it a dirt dance floor again. Saying prayers and stop it out when they bring that chorus in. I bleed it out, digging deeper just to throw it away. I bleed it out, digging deeper just to throw it away. I bleed it out, digging deeper just to throw it away. Just to throw it away, just to throw it away. I bleed it out. Go, stop the show, choppy words and a sloppy flow. Dobrodošli na još jedno tjedno druženje s domaćim Hrvaćima. Proteklog tjedna u doigravanju za naslov klupskog prvaka održana su 3 meča petog kola, te smo došli do polovice sezone. Ovoga puta otišli smo malo izvan Zagreba i posjetili Petrinju, gdje su snage odmjerili Hrvaći domaćeg Gavrilovića i Sesvetskog Kraljevca. Prije početka dvoboja predsjednik Petrinjaca Marijan Glušić predstavio nam je svoj klub. Gavrilović je naime jedan od trofejnijih sportskih kolektiva u Hrvatskoj. Pa evo, sad smo došli u hram Hrvanja. Ovaj klub ove godine navršava 65 godina. Sa 65 godina se ide u mirovinu, ali mi vjerojatno nećemo u mirovinu, nego ćemo nastaviti punim žarom dalje. Ovu svijetlu tradiciju, ovaj klub je do sada u bivšoj Jugoslaviji 5 puta bio šampion, u Hrvatskoj 4 puta šampion. Brojna su i velika hrvačka imena vezana uz ponos Petrinje. Imamo nosioce zlatne medalje na olimpijadi, Vlado Lisjaka koji je ovdje u dvorani isto prisutan. Tu je još Nenadić, Koletić, nažalost pokojni, i još plejada mnogih znanih i neznanih nosilaca medalja. Da sad nabrajam, možda sigurno bi nekog zaboravio. A tu su i vrsni stručnjaci koji su ih i vodili, profesor Sekulić i ostali. Današnja problematika kluba, nažalost, tako nam je poznata u domaćem sportu. Mi se nadamo da ćemo nastaviti ovim trendom i dalje. U zadnje vrijeme smo opterećeni, kao i većina klubova, sa financijskim problemima, ali mi smo borci, mi ćemo krenuti dalje i borit ćemo se dalje, pa evo, sad smo u igri opet za prvo mjesto. A budućnost Gavrilovića trebali bi činiti i klinci koji su nam se predstavili u obveznim uvodnim borbama kroz 2 vrlo zanimljiva meča. Onda je počelo i ono najzanimljivije, seniorske borbe. Početni hendikep gostiju iz Sesvetskog Kraljevca bio je što nisu imali predstavnika u kategoriji do 55 kg, pa je prva borba bila u kategoriji do 60. Domaći predstavnik Boris Baniček bio je uvjerljiv protiv Marija Stjepića, te je doveo Gavrilović do vodstva 2:0. U sljedećoj kategoriji do 66 kg domaći predstavnik Kristijan Šimatić bio je favorit protiv Luke Šačića. Iako je Hrvač iz Kraljevca pružio solidan otpor, Šimatić nije imao većih problema i Petrinjci su s 3:0 bili na pragu potvrde i 4. pobjede u doigravanju. No za službeno knjiženje bodova Petrinjci su se trebali malo strpiti, jer Filip Šačić protiv Roberta Sigura donio je prvi bod gostima. Bio je to odličan meč, no iskusniji Hrvač Petrinjaca na kraju je morao stisnuti ruku mlađem kolegi. Završilo je 8:4 za Šačića. Ipak bilo je to sve od gostiju što se osvajanja bodova tiče. Ivan Barišić je do 84 kg za manje od minutu i pol svladao Marka Bajca. Zanimljivost je ovdje bila ta što je poraženom Bajcu ovo bio službeni hrvački debit, pa da čujemo i njegove dojmove. Evo, nakon dugo vremena napokon sam se počeo baviti hrvanjem. Bio sam spriječen zbog drugih razloga. I evo, sada sam uspio napokon doći na prvi meč. Nije bio uspješan za nas, ali ipak eto, važno je sudjelovati. Normalno je gubiti i pobjeđivati, to je sve sportski, ali eto, tako je kako je. Miljenik petrinjske publike Vinko Kadečka također je ekspresno završio posao. Dominika Hundrića pobjedio je za tek nešto više od minute, te kao i ostali članovi Petrinjaca dobio zaslužene ovacije publike. Na kraju se za 6. bod domaćih pobrinuo Stjepan Lavrić, koji je bio bolji od Frane Grebenara u kategoriji do 120 kg.
Predstavnik Sesvetskog Kraljevca dobro je otvorio osvojivši bod, no nakon toga Lavrić je dominirao i za točno 2 minute sve je bilo gotovo. Zaslužena pobjeda Gavrilovića na kraju, a s posebnim naglaskom na domaću publiku prokomentirao je jedan svestrani petrinjski sportaš, ali prije svega odličan Hrvač Boris Baniček. Baš mi je drago što ovim putem smo pridobili u Petrinji publiku nazad, jer Petrinja je, kako se zove, poznata po hrvanju i prije su ljudi dolazi u velikom broju, no malo smo podbacili pa se publika sad, hvala Bogu, vraća. Hrvanje je prvoligaški sport, sad imali smo mali nogomet, no oni su uspali u drugoj ligi. Imamo ovdje u ovoj dvorani imamo odlične uvjete. Prije smo hrvali u većoj dvorani, međutim publike se nije dovoljno skupljalo i nije bila ovakva atmosfera kao danas. Danas je odlična bila atmosfera. Uz pobjedu Gavrilovića protiv Sesvetskog Kraljevca bilježimo i trijumfe Sesveta te Vindije i to identičnim rezultatom 5-2. Sesvećani su u subotu pobjedili Liku, Brala i Matošić pobjedili su u svojim borbama za goste, no Pušić bez borbe te nastrunjači Kukas, Jazvo, Šavuk i Đok donijeli su bodove Sesvećanima. Dan kasnije Varaždinci su ugostili Lokomotivu, Lizatović i Franić donijeli su pobjedi Lokosima za koje nije nastupio Etlinger. No Varaždinci su bili ukupno bolji, na strunjačama su za Vindiju pobjede odnijeli Frankov, Sokol bez borbe, Janečić, Šokman te Božo Starčević. Potonji, brončani s Europskog prvenstva u Gruziji, prvi je put nastupio za Vindiju u doigravanju ove sezone, upravo pred derbi s Gavrilovićem u sljedećem kolu. Tada će naime sve oči biti uprte u Petrinju, gdje Gavrilović, koji ima 4 pobjede, mora kod kuće svladati dosad neporaženu Vindiju. U tom slučaju, pobjedeli i jedni i drugi sve ostale, a tako je bilo dosad, pobjednika lige dobit ćemo u Majstorici. U slučaju pobjede Vindije, prilično je izvjesno da će Varaždinci osvojiti naslov. Evo i nekoliko najava tog meča, prvo od strane predsjednika Petrinjaca. Naš prijateljski klub Vindija, bivši Varteks, je uvijek bio nama veliki suparnik. Jedan put smo mi pobjeđivali, drugi put su oni. U ovom play-offu u prvoj smo mi izgubili. Mi se nadamo da ćemo kod kuće imati više sreće, da ćemo uspjeti pobijediti. Mi imamo, istina, samo naše domaće Hrvaće, na to smo se orijentirali, mi u njih vjerujemo i siguran sam, ako ništa, da će to biti fair i sportska borba do posljednjeg kapi znoja. A evo što kaže domaći Hrvač Baniček. U prvom meču je domaćin Vindija po meni favorizirana bila, pobjedila je 5-2, što nije praktički realan rezultat. Vidjeli smo i danas kakva ih čeka atmosfera kad dođu u Petrinju. Ja se nadam da ćemo uz pomoć publike i naših dečki probati ih pobijediti i iznuditi tu majstoricu. Iz neutralnog kuta svoj dojam dao predstavnik Kraljevčana Marko Bajac. Evo, velika je konkurencija, tako da, ali evo, po meni su favoriti Vindija. Kad bi složili puno momčad, zato oni još nisu nijedan meč hrvali sa puno momčadi, ali evo, vidjet ćemo kako će sve ispasti. Uz taj super važan susret u sljedećem će kolu snage još odmjeriti i Lokomotiva i Lika, te u susjedskom derbiju Sesvete i Sesvetski Kraljevec. Toliko za ovaj put, a vi pratite i dalje naše priče iz ovog ponosnog olimpijskog sporta, jer hrvanje je zakon! Just to throw it away. I bleed it out, digging deeper just to throw